U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s Duhom tvojim. Draga braće i sestre, okupili smo se na ovaj svečani čin, liturgijski čin, da proglasimo našeg novoga nadbiskupa metropolitu. Ovdje s moje lijeve strane, Simeon Mate Uzinić, koji nasljeđuje mene na stolici riječkih nadbiskupa. Evo, da bismo ovaj sveti čin mogli dostojno slaviti i da bi isprosili milosti i darove koji su potrebni i za našeg novoga metropolitu i za svima nama, potrebno je najprije da se saberemo i da priznajemo svoje grijehe i molimo Gospodina da nam bude milostiv i da nam podari svoje darove i milosti. Evo, ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato blaženu Mariju Vazda Djevicu, svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilo nam se svemogući Bog, otpustio nam naše grijehe i priveo nas u život vječni. Draga braćo i sestre, danas crkva slavi spomen svetoga Karla Boromejskoga biskupa. On je rođen u Aroni, u Lombardiji, 1538. godine. Nakon što je završio studij civilnog i crkvenog prava, njegov ujak, papa Pio IV, uključio ga je u zbor kardinala i postavio za biskupa Milana. Poznato je da je bio pravi pastir svoga duhovnog stada, koji je revno obilazio svoju prostranu biskupiju, sazivao sinode i donosio odredbe za promicanje pastorala i kršćanskog života. Umro je 3. studenoga 1584. godine. U govoru što ga je održao na posljednoj sinodi, opominjao je svoje vjernike da ne budu poput onih koji jedno govore, a drugo čine. Dodajući, svi smo do duše slabi, ali nam je Gospodin Bog dao sredstva kojima se možemo, ako hoćemo, lako pomoći. Onaj bi svećenik zacijelo bio htio posjedovati neporočnost života za koju uviđa da se od njega traži, a to je da bude suzdržljiv i da pokazuje kako se dolikuje anđelsko vladanje, ali ne pomišlja da se zato prihvati sredstava, postiti, moliti, izbjegavati razgovore zlih kao i štetne i opasne prisnosti. Onaj se opet tuži da kad uđe u kor moliti psalme i kad ide slaviti misu, odmah mu dušu obuzuje tisuću stvari koje ga odlače od Boga. A što činiti prije nego stupi u kor ili k misi u svetištu, kako se spremio, koje je sredstva uzeo i potrebio da očuva sabranost? Želiš li da te poučim kako ćeš napredovati iz kreposti u kreposti, iako si već koru sabran, kako ćeš drugi put biti još sabraniji i tvoj prinos Bogu još miliji? Slušaj što ću ti reći. Ako je u tebi već zapaljen neki žižak božanske ljubavi, nemoj ga smjesta izdati i izložiti vjetru. Tigan drži zatvoren da se ne ohladi i izgubi toplinu. Izbjegavaj koliko možeš rastresenost, ostani sabran s Bogom, izbjegavaj isprazne razgovore. Dužnost je propovjedati i poučavati. Trudi se i prioni uz ono što je potrebno da
tu dužnost valjano obavljaš. U prvom redu samo čini, pripovjedaj životom i vladanjem, da ne bi oni koji vide da jedno govoriš, a drugo radiš, ispijeli tvoje riječi i vrteli glavom. Još jesi li dužobrižnik, nemoj zbog toga zanemariti brigu o sebi. Nemoj se tako izdašno drugima porazdijeliti, da tebi ne bi ništa preostalo. Treba da se sjetiš duša kojima si na čelu, ali tako da sebe ne zaboraviš. Shvatite, braćo, ništa nije tako potrebno svim crkvenim ljudima koliko mislena molitva, koja sve naše djelovanje prethodi, prati i slijedi. Molit ću psalme, veli prorok, i razumjet ću. Obavljaš li sakramente? Misli, brate, što činiš ako preplavljuješ misu? Razmišljaš što prikazuješ, moliš li psalme u koru, misli kome i što govoriš, ako dušama ravnaš, misli kojom si krlju oprane. I tako neka sve vaše vrši se u ljubavi, tako ćemo lako moći nadvladati sve poteškoće koje danomice, to je nužnost, u to smo naime postavljeni, u velikom broju doživljamo. Tako ćemo imati snage da Krista rodimo u sebi i u drugima. Evo, draga braće i sestre, to su uvodne misli sveca kojega danas slavimo u ovo sveto slavlje. Misli koje nam daje, poticaje i preporuke koje danas nam dragocjeni, i zato trebamo ih zapamtiti i ne samo se na njih sjećati, nego koliko je moguće u svojemu životu ih i ostvarivati. Da bismo mogli dostojno slaviti. Nadbiskupe Mate, predajem ti ovaj štap, znak pastirske službe koju si primio. Pazi na svekoliko stado koje ti je Gospodin ovom službom povjerio, da ravnaš crkom Božjom koja je u riječkoj nadbiskupiji. Thank you.
Slava Bogu na visini. Molimo se, Bože, u mjesnim crkvama širom svijeta postaje vidljiva jedna sveta katolička i apostolska crkva. Daj svome narodu da bude sjedinjen sa svojim biskupom, a po evanđelju i euharistiji sabran u Duhu Svetom, te predstavlja svu zajednicu Tvoga naroda na zemlji kao znak Kristove prisutnosti u svijetu.
Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje poslanice svetoga Pavla, apostola Filipljanima. Braćo, nasljedovatelji moji budite i promatrajte one koji žive po uzoru koji imate u nama. Jer često sam vam govorio, a sada i plačući govorim. Mnogi žive kao neprijatelji križa Kristova. Svršetak im je propast, Bog im je trbuh, slava u sramoti jer misle na zemaljsko. Naša je pak domovina na nebesima, odakle iščekujemo Spasitelja, Gospodina našega Isusa Krista. Snagom kojom ima moć sve sebi podložiti, On će preobraziti ovo naše bijedno tijelo i suobličiti ga tijelu svome slavnome. Stoga, braćo moja ljubljena i željkovana, radosti moja i vjenče moj, tako čvrsto stojte u Gospodinu. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Zauvijek ti si svećenik, po redu Melkizedekovu. Riječ Jahvina Gospodinu mojemu, sjedi mi s desna, dok ne položim dušmane Tvoje za podnožnje Tvojim nogama. Žezlo Tvoje moći protegnut će Gospodin sa Siona, vlada pođe svoji neprijatelja. Premanje Tvoj narod u svetim odmana, za dan Tvoga junaštva, kao rosa iskrila zorina, uzate su mladi ratnici. Zakleo se Gospodin i neće se pokajati, zauvijek ti si svećenik po redu Melkizedekovu.
Gospodin s vama. I tvoj. Čitanje Svetoga Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme govoraše Isus svojim učenicima. Bijaše neki bogat čovjek koji je imao upravitelja. Ovaj je bio optužen pred njim kao da mu rasipa imanje. On ga pozva pa mu reče: što to čujem o tebi? Položi račun o svom upravljanju, jer više ne možeš biti upravitelj. Na to upravitelj reče u sebi: što da učinim kada mi gospodar moj oduzima upravu? Kopati nemam snage, prositi stidim se. Znam što ću napraviti da me prime u svoje kuće kad budem maknut s uprave. I pozva dužnike svoga gospodara jednoga po jednoga. Upita prvoga: koliko duguješ gospodaru mojemu? On reče: 100 bata ulja. A on će mu: uzmi svoju zadužnicu, sjedi brzo, napiši 50. Zatim reče drugomu: a ti, koliko ti duguješ? On odgovori: 100 kora pšenice. Kaže mu: uzmi svoju zadušnicu, napiši 80. I pohvali gospodar nepoštenog upravitelja što snalažljivo postupi, jer sinovi su ovoga svijeta snalažljiviji prema svojima od sinova svjetlosti. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Sestre i braćo, srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem svakom od vas pojedinačno što ste se odazvali ovom liturgijskom slavlju. Također zahvaljujem i svima vama koji nas na različite načine pratite zahvaljujući izravnom prijenosu. U Evanđelju koje nam je danas ponuđeno, Isus nam za primjer stavlja jednog nepoštenog upravitelja. To je u prvi mah zbunjujuće i doista neobičan izbor za preuzimanje službe uprave jednom biskupijom. Kako je moguće da Isus takvu osobu hvali i da nam takvu osobu stavlja za uzor? Kad pažljivije razmotrimo tekst, shvaćamo da se pohvala ne odnosi na upraviteljevo nepoštenje, već da se odnosi na njegovu snalažljivost. Naime, istog časa kad je saznao da će izgubiti posao, počeo se pripremati za budućnost tako što je odlučio smanjiti dug gospodarovim dužnicima da bi s druge strane zadobio njihovu naklonost i zahvalnost i na neki način obvezao da i oni o njemu u budućnosti misle i da mu u budućnosti priskoče u pomoć. Upraviteljeva snalažljivost sastoji se dakle u brizi za vlastitu budućnost. On tu svoju snalažljivost dijeli s drugima, dijeli sa sinovima ovoga svijeta, onima koji su
se često također i te kako sposobni dobro pobrinuti za vlastitu budućnost u svijetu. Oni su u tome, primjećuje Isus, često i sposobniji od sinova svjetlosti. Nas koji pripadamo istinskom svjetlu Kristu Gospodinu. Kao da i mi koji vjerujemo da nam život nije ograničen samo na ovo zemaljsko, imamo više snalažljivosti u ovo zemaljskom nego u onom nebeskom i vječnom, o kojemu smo puno razmišljali proteklih dana slaveći svetkovinu svih sveti i dušni dan. Kad bismo doista živjeli snalažljivo, se zauzimajući za vječnost u koju vjerujemo i kojoj se nadamo, zdušno se trudeći nasljedovati Isusa Krista bez odgode i čekanja, naš bi život zasigurno bio drugačiji. Drugačiji bi, uvjeren sam, i bolji bio i naš grad, naša domovina, naš svijet. Ali, nažalost, to često nije tako. Statistike i u tom pogledu govore jedno, a stvarnost je nešto drugo. Današnje nas Evanđelje poziva da to promijenimo. Ono nas poziva da prestanemo odgađati, misliti o toj stvarnosti, da se pokrenemo i da već danas počnemo poput nepoštenog upravitelja snalažljivo ulagati u budućnost, u vječnost i onaj svijet u kojemu se nadamo i koji želimo za sebe i za druge. Ja sam preuzeo i preuzimam službu biskupa. Imam određene odgovornosti koje se tiču i ovo zemaljske stvarnosti, no prvenstveno moja je zadaća usmjerena prema vječnosti. A u vječnost se ulaže samo kad se dajemo. U vječnost se ulaže samo kad se darujemo. I što se više razdamo i što više ulažemo, mi više dobivamo. Nadbiskup je citirao svetog Karla Boromejskog i njegove misli koje su poticaj za svakog od nas. On nam doista jest i može biti uzor. I sam svojevrsni nepošteni upravitelj, jer je postao kardinal i nadbiskup Milana zahvaljujući nepotizmu. Mi dobro znademo danas što znači nepotizam. Zapravo je on na svoj način s tim počeo raskršćivati u katoličkoj crkvi. Ali evo, on je na taj način postao i kardinal i nadbiskup. Ali toga nije spriječilo da je svoje nepoštenje razdao do kraja, živeći za druge autentično, svetački i predano, služeći i zalažući se s jedne strane za završetak Tridentskog koncila, onda i za provođenje u život njegovih zaključaka. I zauzeto se brinući za one koji su mu bili povjereni u vremenu kuge i gladi i poduzimajući u svojoj milanskoj nadbiskupiji vjersku obnovu, kako bi nadbiskupiju koju je on našao poprilično zapuštenu ostavio obnovljenu i osnaženu za one koji će ga naslijediti. Želio bih da ovaj svetac, na čiji sam blagdan prije 2 godine imenovan riječkim nadbiskupom koadjutorom i na čiji blagdan simbolično preuziman službu nadbiskupa metropolite, nadahnjuje i moju biskupsku službu. Primajući simbolično štab
koji mi je predao nadbiskup Ivan, primio sam i poslanje, a s njim i obvezu. Obvezu nastaviti ondje gdje on stao, kao što je i on nastavio ondje gdje su stali naši prethodnici, trojica riječkih biskupa i trojica riječko-senjskih nadbiskupa metropolita. U ovom trenutku želim vam, nadbiskupe Ivane, još jednom zahvaliti za vašu dionicu. Hvala vam u moje ime i u ime svih onih koje ste vodili kao pastir, a sada ste ih skupa s ovim štapom predali meni i mojoj brizi. Preporučujem se u vaše molitve i molim vas da mi oprostite ako sam vas na bilo koji način povrijedio u ovom vremenu dok smo na neki način dijelili zajedno teret službe i odgovornosti. Dok ovo govorim vama, svjestan sam da je i meni ova služba povjerena privremeno i da će i poslije mene doći drugi koji će nastaviti ondje gdje sam ja stao. Važno je ovoga biti svjestan, jer se lako možemo, ako to zaboravimo, i sami pretvoriti u nepoštene upravitelje. Crkva nije s nama počela, neće se, ako Bog da, s nama ni završiti. Naša zadaća nije konzervirati postojeće stanje, a niti započeti nešto sasvim novo, nego osluškujući Božju riječ i u otvorenosti poticajima Duha Svetoga u zajedništvu i sudjelovanju svih nas koji činimo ovu našu riječku crkvu, nastaviti ono poslanje koje nam je kao crkvi povjereno na ovom prostoru i za ove ljude koji s nama žive, nadograđujući na onome što su gradili drugi prije nas. Nismo postali biskupi radi sebe, već za crkvu, za ljude, na što me trajno posjeća i moje biskupsko geslo od ljudi za ljude. Svjestan sam mnogih izazova i odgovornosti koje ova služba nosi sa sobom. Rijeka je moderan i sekularan grad koji nas, katolike kršćane, izaziva i poziva da svoje kršćanstvo živimo i svjedočimo autentično, onako kako je u svoje vrijeme upozoravao i sveti Karlo, a kako nam je prenio nadbiskup. Bez nametanja, ali ustrajno, njegujući dijalog sa svim stanovnicima ovoga grada i ovog područja i sa svima surađujući u dobru. Riječka crkva to već čini na različite načine. Zahvaljujem svima koji su nam u tome pomagali i jednako tako nadam se to istoj pomoći i podršci u budućnosti. Napose u brojnim karitativnim ustanovama koje smo ustanovili, ali vjerujem da uvijek možemo i trebamo više. Uvijek pokraj nas ima onih kojima smo dužni posvjedočiti Isusa Krista i njegovu ljubav. Naša je nadbiskupija zajedno s općom crkvom prošle godine zakoračila u takozvani sinodalni hod. To je izazov da kao mjesna crkva iznutra obnovimo svoje zajedništvo i svoje poslanje, dijalogizirajući jedni s drugima i osluškujući sve, a napose one na marginama, one koji se osjećaju isključenima iz zajedništva crkve. To je izazov suradnje.
suradnje između biskupa i svećenika, između klerika, posvećenih osoba i laika, svjestan da bez svih vas ne mogu vršiti svoju službu, izražavam zahvalnost svima koji ste me do sada u tome pomagali. Puno vas je i ne mogu vas pojedinačno nabrojiti. I također izražavam želju da se suradnja i zajedništvo nastave i prošire. Da razlike među nama ne budu kamen spoticanja, već da one budu obogaćenje i da doprinose izgradnji crkve. Drage sestre i braćo, ovo liturgijsko slavlje u tom duhu namjenjujem za našu riječku nadbiskupiju i metropoliju i za sebe samo kao pastira ove crkve i za moju službu, da je mogu vršiti na taj način. Molim na osobit način zagovor svetog Karla Boromejskog, svetog Josipa, svetog Franje Saleškog i svetog Ivana 23. svetaca povezanih uz moju biskupsku službu, kako bih je mogao nastaviti vršiti dostojno i po Božjoj volji i tako biti poticaj svima vama za nasljedovanje Isusa Krista, da bismo mogli zajedno nastaviti izgrađivati ovu našu riječku crkvu na dobrim temeljima koji su postavili oni prije nas, ali i dajući tome svoj pečat, svoj doprinos u duhu drugog Vatikanskog koncila i onih poticaja koje nam daje Papa Franjo, koji nas poziva na misionarsku preobrazbu crkve i evanđeosku radost nas kršćana. Neka nas sve u tom nastojanju prati zagovor naše trsaske majke milosti i svetog Vida mučenika, našeg nebeskog zaštitnika. Vjerujem u jednoga Boga, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetomu od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsno treći dan po Svetom pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u duha svetoga Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, Gospodin Isus Krist sagradio je svoju crkvu na temelju apostola i njihovih nasljednika.
po zagovoru svetog Karla biskupa, uputimo svoje molitve Bogu koji nas u Kristu poziva da se životom ugrađujemo u živi hram, zajednicu njegova svetog naroda. Molimo, Gospodine, usliši nas. Gospodine, ti svoju crkvu okupljaš iz svih naroda na zemlji. Daruj joj mir i jedinstvo i daj da neprestano raste u živoj vjeri, nepokolebljivoj nadi i iskrenoj ljubavi prema tebi i braći i sestrama ljudima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, u svojoj si providnosti za pastira Riječkoj crkvi dao nadbiskupa Matu. Daruj mu snagu svoga duha kako bi, navješćujući Kristovo evanđelje, iskazivao tvoju očinsku ljubav svima, osobito siromašnima, progonjenima i bolesnima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, koji si izvor mudrosti i mudrost sama, daruj istinsku mudrost onima koji vladaju narodima da se zauzimaju za pravdu i dobro svakog čovjeka, izgrađujući tako u ljudskom društvu civilizaciju ljubavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, ti sve nas pozivaš na navještanje i svjedočenje radosne vijesti Krista uskrsloga ovome svijetu. Daruj svima u crkvi, biskupima, prezbiterima, đakonima, redovnicima i redovnicama, katehetama i cijelom svom narodu svetost života, kako bi svi autentično vršili svoje poslanje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, ti si mir i spasenje naše. Primi u svoje kraljevstvo sve pokojne biskupe, prezbitere, redovnike i redovnice i svu našu pokojnu braću i sestre, molimo te. Gospodine, usliši nas. Bože, vječni pastiru koji svoju crkvu izgrađuješ raznolikošću službi i bogatstvom karizmi te snagom svoje ljubavi upravljaš njome, svim pastirima daruj duha tvoje mudrosti, da je kao istinski učitelji, svećenici i pastiri vode u ime tvoga Sina Isusa Krista, našega Gospodina, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova.
molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Gospodine, slavimo spomen neizmjerne ljubavi Tvoga Sina. Usrdno te molimo da plod Kristova djela službom Tvoje crkve bude na spasenje svega svijeta. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca i malo od gospodina. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, Gospodaru neba i zemlje, po Kristu našem Gospodinu. Ti, po svojoj riječi, si stvorio svijet i svime pravedno upravljaš. Riječ svoju koja je tijelom postala, dao si nam za posrednika. On nam je govorio Tvoje riječi i pozvao nas da ga slijedimo. On je put koji nas vodi k Tebi, istina koja nas oslobađa, život koji nas ispunja radošću. Ti po svome Sinu ljude, koje si stvorio na slavu svoga imena, otkupljene njegovom krvlju i obilježene pečatom duha, okupljaš u jednu obitelj. Zato sada i dovijeka sa svim anđelima navještamo Tvoju slavu i u radosnom slavlju kličemo. Sveci dostojan slave,
Bože, ljubitelju ljudi, vječni pratioče na njihovu životnom putu, uistinu blagoslovljeni Sin Tvoj prisutan je u našoj sredini kad smo njegovom ljubavlju okupljeni i kad nam, kao nekad svojim učenicima, otvara pisma i lomi kruh. Zato te molimo, preblagi Oče, pošalji svoga svetoga duha da posveti ove darove kruha i vina, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista, dan prije svoje muke u noći posljednje večere. On uze kruh, blagoslovi, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze i kalež, tebi zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato i mi, Oče sveti, slaveći spomen Krista, Sina Tvoga, Spasitelja našega, koga si po muci i smrti na križu priveo slavi uskrsnuća i postavio sebi s desna, navještamo dijelo Tvoje ljubavi dok on ne dođe i prinosimo Ti kruh života i čašu blagoslova. Na prinos crkve svoje, u kojem stavljamo predate Kristovu vazmenu žrtvu, što nam je predana, i daj nam da se snagom duha Tvoje ljubavi pribrojimo među udove Tvoga Sina, čijega smo tijela i krvi dionici, sada i u dan vječnosti. Po sudjelovanju ovom tajstvu, svemogući Oče, oživi nas Duhom Svetim, daj da se suobličimo slici Tvoga Sina, te nas učvrsti u zajedništvu s Papom Franjom i biskupom našim Matom, sa svim biskupima, prezbiterima, đakonima, te cjelokupni Tvojim narodom, učini da svi vjernici crkve svjetlom vjere spoznaju znakove vremena i složno prionu služenju Evanđelja. Učini nas osjetljivima na potrebe svih ljudi, da sudjelujući u njihovu plači i boli, radosti i nadi, zdušno im donosimo vijest spasenja i s njima kročimo na putu Tvoga kraljestva. Spomeni se, braće i sestara naših, koji usnuše u miru Krista Tvoga, i svih pokojnih, kojih je vjera samo tebi znana, privedi ih u uživanju svjetla tvoga lica i podaj im u uskrsnuću puninu života. A kada završi ovo zemaljsko hodočašće, daj da i mi stignemo u vječno prebivalište, gdje ćemo zauvijek živjeti s tobom i s blaženom Djevicom Bogorodicom Marijom,
s blažnim Josipom njeznim zaručnikom, s apostolima i mučenicima, sa svetim Vidom, svetim Karlom Boromejskim i zajedno sa svima svetima tebe hvaliti i veličati po Isusu Hristu, tvome Sinu. O Kristu i s Hristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se i ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo, slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Jaganjca Božjega.
evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jaganđevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pokrov moj, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja. Thank you.
Pomolimo se. Gospodine, ti ne prestaješ hraniti svoju crkvu riječju i tijelom svoga sina. Trajno je brani, upravljaj da u njoj sve do kraja opstane prava vjera, svet život, bratska ljubav i čista pobožnost. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Poštovani sudionici ovoga svečanog euharistijskog slavlja, sada ćemo slušati prigodne govore i čestitke. U ime biskupa Riječke metropolije i u ime Hrvatske biskupske konferencije, nadbiskupu Mati Uziniću uputit će čestitku i prigodni govor predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, splitsko-makarski nadbiskup i apostolski upravitelj Porečke i Pulske biskupije, monsignor dr. Dražen Kutleša. Draga braćo i sestre, preuzvišeni oci biskupi, braća svećenici i redovnici i redovnice i bogoslovi i na kraju, dragi biskupi Ivane i Mate. Pozdravljam dvojicu naših nadbiskupa, onoga u miru, nadbiskupa Ivana, kao i onoga koji nastavlja voditi ovu mjesnu riječnu crkvu, onoga koji će predsjedati kao metropolit na čelu ove riječke crkvene pokrajine, nadbiskupa Matu. Opća crkva, kao i svaka pojedinačna crkva, ima svoj kontinuitet. Generacije dolaze i odlaze, smjenjuju se, ali poruka Evanđelja Isusa Krista, radosna vijest, neoslabljenim zanosom biva predana dalje. Danas u ovoj katedrali Svetog Vida na simboličan način predajom biskupskog štapa poslanje prenošenja svjetla vjere predaje se nadbiskupu metropoliti Mati, da ga on neoslabljena i sam preda kada bude Božja volja nadrednoj generaciji nadbiskupa. Crkva poznaje organski rast i razvoj bez naglih rezova i diskontinuiteta, te poput dobra domaćina iz svoje riznice iznosi staro i novo. Crkva nije s nama započeta, niti će s nama završiti, stoga moramo učiti i dati se poučiti. Biti svima sve da pošto po to nekoga steknemo za Krista. Što možemo naučiti iz života i rada nadbiskupa Ivana Devčića? Život je proveo u marljivom i poniznom služenju Bogu i crkvi, osobito proučavanjem i poučavanjem i obranom evanđelskih istina kroz studij filozofije. Postavši nadbiskupom svoje snage, trošio je posvetivši se neumornom dijalogu sa svima, tražeći ono što povezuje umjesto da naglasi ono što razdvaja. Na taj način ostvario je i hvale vrijedne projekte u Riječkoj crkvi. Na razini Hrvatske biskupske konferencije bio je član stalnoga vijeća, predsjednik vijeća za sredstva društvenih priopćavanja i vijeća HBK za laike. Zahvaljujemo za dobru i plodnu suradnju na razini cijele Hrvatske. Što možemo zaželjeti nadbiskupu Mati? Na početku htio bi u svoje ime, kao ime svih hrvatskih biskupa, izreći iskrene čestitke. Vjerujem da ćete u vodstvu Riječke nadbiskupije i metropolije koristiti svoje brojne darove s velikodušnošću i vjernošću Bogu, čuvajući duh zajedništva na metropolitanskoj i nadbiskupskoj razini. Mi, pastiri,
temeljem službe, poučavanjem, pozvani smo biti navjestitelji riječi Božije. Tko vas sluša, mene sluša, kaže Isus. Uzvišen zadatak, ali i velika odgovornost. Povjerena nam je živa riječ, stoga je moramo navještati životom, a ne ustima. Sveti Karlo Boromejski, na čiji se spomendan imenovani nadbiskupom kod jutorom, a koga danas slavimo, vrlo jasno nas opominje. U prvom redu sam čini, propovjedaj životom i vladanjem, da ne bi oni koji vide da jedno govoriš, a drugo radiš, ismijali tvoje riječi i vrtjeli glavom. Samo tako će naše i vaše djelo evangelizacije dopirati do srca ljudi, do obitelji i drugih struktura u društvenim i kulturnom životu ove partikularne crkve. Vaša je nadbiskupija raznolika. Na sjevernom dijelu nalazi se šumoviti gorski kraj, kojemu nažalost prijeti demografski slom, dok je južni dio područje uz more koji se pruža od istočnih obronaka Učke preko Opatije, grada Rijeke do crkveničkog i vinodolskog područja, mnoštva različitih mentaliteta, običaja i narječja, ali i mnoštvo različitih svjetonazora. Neka vam nadahnuće bude misao današnjega sveca Karla Boromejskoga. Ako dušama ravnaš, misli kojom su krvlju oprane. I tako nek se sve vaše vrši u ljubavi. Tako ćemo lako moći nadvladati sve poteškoće koje danomice u velikom broju doživljavamo. Želim vam i svim vašim najbližim suradnicima blagoslovljen rad na dobro duša, da poštujući i razlikujući redove, karizme i staleže, ne propustite na konstruktivan dijalog sa svima, nadahnjujući isključivo željom za općim dobrom ove partikularne crkve, osiguravajući da se riječ Božja posvuda širi i raste. Neka vaš rad prati zagovor svetog Karla Boromejskog, svetog Vida i majke milosti Gospe Trsatske. Hvala lijepo. U ime prezbiterija Riječke nadbiskupije prigodnu riječ čestitke uputit će generalni vikar monsignor dr. Mario Tomljanović. Drage sestre i draga braćo, trenutak je u kojemu zahvalna srca gledamo u protekla više od dva desetljeća upravljanja vašom i našom voljenom Riječkom crkvom. Nadbiskupe u miru Ivane, u ime svećenika inkardiniranih koji djeluju i koji su djelovali u Riječkoj nadbiskupiji, zahvaljujemo što ste nam pokazali dobrotu i jednostavnost susreta s Bogom i čovjekom. Značajna simbolika koju ste učinili na početku euharistijske gozbe ukazuje nam da ne ostavljate po strani karizmu pastira, već je predajete u nove ruke. Pastir koji je pred sobom imao dobrog pastira Isusa Krista, za druge moli da čuvaju dobrotu, te čuvajući daju istu potrebnima. U ovom trenutku prepuštate dobrotu u ruke novog pastira. S riječima zahvale želimo vam mirne, zdrave i molitvom ispunjene umirovljeničke dane. Poštovani i dragi naš nadbiskupe Mate,
Nakon 2 godine što vas je Papa Franjo imenovao nadbiskupom koadjutorom, sada s velikom radošću izgovaram nadbiskupe i metropolito mate. Nije mi namjera govoriti vam kićenim riječnikom, već riječima poštovanja i blizine. Nitko o poštovanju i blizine ne može govoriti ako ih sam nije osjetio. Nadbiskupe, od vas to osjećamo. Vi niste čovjek koji na sebe stavlja masku i glumi evanđelje. Vi ste čovjek situacije koji u svakom trenutku želi pokazati Isusovo lice onima kojima ide u susret. To i nas, svećenike, motivira. Budite nam u tome i dalje na pomoć. Vi niste slučajno tu gdje jeste. Vi ste određen od Boga i crkve i dano vam je da propovijedate i živite riječ, da zapovijedate i služite sa svom strpljivošću i poukom. Zaista nam je želja da nas vodite, ohrabrujete, pomažete i ispravljate. Vaš ideal je jasan, Bog i čovjek. I zato molimo dobrog Otca da vam ideali nikada ne budu daleki. Jer kao što napisa pjesnik, mrijeti ti ćeš kad počneš sam u ideale sve sumnjati. Dobro znate da je pastirski štab ponajprije znak službe, to jest biskupskog služenja u crkvi. Stoga pastirski štab koji vam je predan iz ruke nadbiskupa u miru, skromni je dar nas svećenika, vama pastiru ove mjesne crkve. Molimo vas, dok ga u pastoralnim susretima budete nosili, sjetite se da su vam svećenici suradnici koji žele pomoći, ali kojima i treba pomoć. I na kraju, budite jasan glas koji govori, koji se čuje u žamoru ovog svijeta. Govorite jačinom i blizinom Pape Franje, jer onaj koji ljubi, drugi ga razumije. Da bi bio s Bogom, moraš imati vremena za sebe. Ovo su riječi sveca kojeg danas slavimo, Karla Boromejskog. Želimo vam da zaista i u brizi za mjesnu crkvu imate vremena i za sebe. Mi, vaši svećenici, želimo vam od Boga blagoslovljene i plodne godine na čelu Riječke crkve. Živjeli! U ime svih vjernika Riječke nadbiskupije, prigodnu riječ uputit će gospodin Dario Perković, član nadbiskupijskog pastoralnog vijeća. Evo na samom početku, od srca hvala nadbiskupu Ivanu. Vaša je služba nadbiskupe uvelike promijenila i uljepšala lice Riječke nadbiskupije. Za vrijeme vaše službe, nadbiskupe, dogodile su se predivne stvari poput prvog riječkog prihvatilišta za beskućnike Ruže svetog Franje, zatim prve hrvatske socijalne samoposluge Kruh svete Elizabete, prvog časopisa za beskućnike Ulične svjetiljke, pa i prvog hospicija Marija Krucifiksa Kozulić i naravno katoličke osnovne škole Josip Pavlišić i štošta drugoga. Bila nam je čast imati vas za pastira. I ako mogu biti malo osoban, i za divnog profesora. No, danas na poseban način, nadbiskupe mate, želimo vama iskazati dobrodošlicu. Latini su za svećenika znali reći pontifex. Na hrvatski bismo to preveli kao onaj koji čini most, koji gradi most. Evo u ovom kratkom vremenu što ste s nama, pokazali ste kako ste spremni graditi mostove. Ne samo tamo
gdje još nikada nisu ni sagrađeni, nego tamo gdje su ih drugi možda i razrušili. I od srca vam hvala na tome. No vi nam niste došli biti samo svećenik Riječke nadbiskupije, vi ste došli biti nadbiskup, upravitelj, pastir. I kao pastir dobri, u ovo kratko vrijeme što ste s nama, pokazali ste da ste spremni ne samo čuvati bijele ovčice u povjereno vam stadu, već se hrabro uputiti i do najzabačenijih mjesta kako bi potražili one odbačene ili zalutale, pa neki će reći i crne ovčice. I na tome vam od srca hvala. Ono čemu se mi vjernici laici Riječke nadbiskupije nadamo i za što ćemo svim srcem moliti je da budete ništa manje doli svet biskup. Po uzoru na Karla Boromejskog, da budete uza svoj narod u dobru i zlu, kako vam i geslo glasi od ljudi za ljude. Već 2000 godina žetva je velika, ali je radnika malo. Hvala vam, nadbiskupe, što ste vi pristali raditi na ovoj našoj predivnoj i toliko nam dragoj primorskoj kvarnerskoj njivi. Radujemo se biti vam suputnici, a ako treba i supatnici. Još jednom, dobrodošli nam, nadbiskupe Mate. Cijenjeni sudionici ovoga svečanoga slavlja, na kraju samo mala zamolba. Molimo sve vjernike koji su prisutni u katedrali, osobito članove župnih, pastoralnih i ekonomskih vijeća i naš zbor, kojemu zahvaljujemo na divnom animiranju mise, da se nakon misnoga blagoslova uputite u dvorište crkve Marina Uznesenja, dakle ulicom Nizbrdo lijevo, vrlo je blizu, gdje će biti priređen prigodni domjenak. A sve cijenjene uzvanike, predstavnike državnih institucija, gradskih i županijskih vlasti, akademske zajednice i drugih institucija u našemu gradu, cijenjene predstavnike drugih kršćanskih zajednica i drugih vjeroispovijesti, oce nadbiskupe i biskupe, svećenike, bogoslove i cijenjene sestre redovnice, molimo da se upute u nadbiskupski ordinarijat na prigodni domjenak. A sada molimo našega nadbiskupa Matu da nam udijeli završni blagoslov. Evo, ja ću samo reći hvala. Hvala na lijepim govorima, lijepim željama. Nije baš lako, ali nema nam druge nego doista biti sveti. Pomozimo na tom putu jedni drugima. Gospodin s vama. Bože, ti se milostivo brineš za svoj narod i s ljubavlju njime upravljaš. Daj duh mudrosti onima kojima si povjerio upravu crkve, da duhovni napredak stada postane vječna radost za pastire. Bože, ti svojom veličanstvenom moći određuješ broj naših dana i mjere naših vremena. Pogledaj milostivo na našu poniznu službu i udijeli našem vremenu savršeno obilje svoga mira. Bože, i mene si milosno obdario darovima svoje blagodati i uzdigavši me na stupanj biskupstva, odredio za pastira Riječke crkve. Budi mi milosti pomoćnik u povjerenoj službi, da ti omilim riječu i životom, upravljaj srce naroda i biskupa, da ni pastiru nikada ne uzmanjka posluh stada, ni stadu briga pastira. A i sve vas ovdje nazočne i sve koji ste s nama na bilo koji način povezani, neka blagoslovi sve mogući Bog, Otac i Sin
i Duh Sveti. Amen.